zemlje, koje su Britanke već dobile. Da situacija bude još gora, otpustili su ih iz tvornica kako bi oslobodile mjesta za vojnike. Dajte da se bar jednom za svagda vrati mir. Uvjerena pacifistica Marcel Capi piše: takozvani mirovni ugovori izvor su sukoba. Nadahnula ih je osveta, pa je nepravda postala doktrina, što je Europu gurnulo u kaos. Versajski mirovni ugovor je apsurd. Versajski ugovor bit će temelj govora prepunih želje za osvetom, koje će održavati Hitler, koji je prvi put snimljen 1919. na prosvjedima krajnje desnice. Trenutačno je samo protubolševički doušnik vojske, no već zna kako će iskoristiti taj problematični mirovni sporazum. Poslije će zapisati: Versajski ugovor je sramota, a ovaj je nametnuti mir nevjerojatna pljačka našega naroda. Francuska, smrtni neprijatelj našega naroda, nemilosrdno nas davi. Hitler se osvrće oko sebe i vidi samo bijedu. Govori: neka sram i bijes koji čuče u 60 milijuna Britanaca postanu paklena oluja. Versajski ugovor zahtjeva da Nijemci predaju sve oružje, za što dobivaju naknadu. Gledaju kako prema naredbi saveznika uništavaju njihove zrakoplove i topništvo. Vođe njemačke vojske dijele njihovo poniženje. Sada zapovijedaju desetkovanom vojskom koju će pretvoriti u elitnu borbenu silu koja će se osvetiti Francuskoj i Engleskoj. Neće uspjeti u svojim pokušajima da dođu na vlast, no neprestano će svaku novu vladu stavljati pod pritisak, dok napokon u Hitleru neće pronaći svoga idealnog čovjeka. Svastika se na kacigama počinje pojavljivati već 1919. Jedan je od tih časnika, Ernst Jünger, zapisao: rat nije kraj, nego početak nasilja. Poručnik Friedrich Wilhelm Heinz govori: kada su nam rekli da je rat gotov, nasmijali smo se, jer mi smo rat. Njegov plamen i dalje gori u nama. Ugledni građani njemačkog društva podupiru vojsku, pa će tako poduprijeti i Hitlera. Industrijalci koji su proizveli tisuće strojnica i milijune odora čine novu, bogatu elitu. U Berlinu je za njih osmišljena nova riječ, rafke, oni koji se kupaju u novcu. Žive okruženi ekstremnim siromaštvom. Opijeni su cinizmom. U Francuskoj su rovovi prazni, a ptice su ponovno počele pjevati. No iako su prošle 2 godine, savezničke se vojske i dalje muče s demobilizacijom 9 milijuna ljudi. Cenzura vojne pošte potraje sve dok se i posljednji vojnik ne vrati u civilni život. U pismu jednog od ovih zaboravljenih muškaraca stoji: zašto nas neće osloboditi? Muka nam je od ovoga. Sada kada je rad gotov, pustite da se mi koji smo vas spasili vratimo svojim obiteljima. Ženama će se uistinu vratiti njihovi muškarci, baš kao što je to bio slučaj s jednom od najpoznatijih pjevačica toga vremena, Miss Tanguette. J'ai donné tout ce que j'ai, mon amour et tout mon cœur à mon homme.
même la nuit, quand je rêve, c'est de lui, de mon homme. Ce n'est pas qu'il est bon, qu'il est riche ni costaud, mais je l'aime, c'est idiot. 5 milijuna demobiliziranih francuskih vojnika ima pravo na jedno civilno odijelo, no zalihe se polako iscrpljuju. Pokušaji da se oboje odore bili su smiješni, pa su svakome muškarcu isplatili naknadu od otprilike $50. Mnogi od njih su seljaci koji se vraćaju na svoja polja. No tvorničkim radnicima u svim zemljama mnogo teže naći posao. Žene su protjerane s radnih mjesta, no srezana je i proizvodnja oružja. Industrijalisti ne mogu preko noći preobraziti tvornice. Demobilizacija najteže pada Australcima i Novozelanđanima, takozvanim pripadnicima Anzaka. Životare u prljavim tranzitnim kampovima. Vojnici iz dalekih kontinenata i njihovi razočarani zapovjednici sada mogu ubijati samo vrijeme. Stvaraju čudne predstave, kao što je ovaj skeč o smrti. Nakon što su i pobjegli u rovovima, sada ih smrt progoni u obliku španjolske gripe, globalne epidemije za koju su mislili da je potekla iz Španjolske. Zapravo je riječ o iznimno zaraznom obliku ptičje gripe, koja će ubiti više od 20 milijuna ljudi, više nego što ih je poginulo u samome ratu. Vojnici koji se vraćaju kući suočavaju se s brojnim izazovima. Paul Sutherland iz Toronta piše svoj majci. Nadam se da me nećeš osuditi jer sam se oženio djevojkom čiji otac bio Njemac. Roza je jako draga i iskrena djevojka koja je bila jako dobra prema meni. Molim te, nemoj osuditi prije nego što je vidiš. Poručnik Arthur Lapointe i slavne 22. kraljevske pukovnije, takozvanih Landuza, koju uglavnom čine Kanađani francuskog podrijetla, vraća se kući u Quebec. Piše. Osjećam kako mi je srce prepuno radosti zbog ove zemlje. Mislio sam da je više nikada neću vidjeti. Neki su članovi njegove obitelji umrli od gripe. Njegova je susjeda izgubila supruga u bici kod Vimija 1917. Repatriacija ide kraju. Posebna komisija šalje izvještaj. Većina se muškaraca vraća kući iz rata u određenom stanju mentalne letargije. Toliko su dugo bili podvrgnuti vojnoj disciplini. Toliko su ih dugo drugi hranili i odjevali. Toliko su dugo morali slušati zapovjedi da su izgubili autonomiju. Komisija kanadskih vojnih bolnica samouvjereno tvrdi. Svaki ratni invalid mora znati da riječ nemoguće ne postoji u našem riječniku. Uspjeh u daljem radu ovisi o energiji i ustrajnosti tijekom rehabilitacije. Francusku napušta i 478 tisuća Amerikanaca. No najprije će ih dezinficirati i očistiti od svih parazita koje su pokupili u rovovima i ostalim opasnim mjestima poput bordela. No liječnike posebno zabrinjava španjolska gripa. Afroamerički vojnici osjećaju posebnu nelagodu. U Francuskoj se nisu susretali s rasizmom, no sada se vraćaju u desegregaciju na dubokom jugu, te nasilju koje sve više širi zlokobni i tajanstveni Ku Klux Klan. Na plantažama pamuka život je gotovo isti kao za vrijeme ropstva. Djeca pjevaju staru duhovnu pjesmu, koju će poslije izvoditi Louis Armstrong.